riječi, kao da je stala sva surovost i ljepota ovozemaljskog raja, ali ovdje je pakao bio. Olimpijske planine ponad Sarajeva poprišta su još jedne ratne olimpijade ljeta gospodnjeg 93. Krajnji rezultat koji su srpski borci pošteno odradili, Amerika nije priznala. Ukoliko se srpske jedinice ne povuku sa Igmana i Bjelašnice, bit će bombardovane, ovdje i sada, glasio je ultimatum. Trebalo je dakle po svaku cijenu popraviti očito nezavidan položaj Izetbegovića na pregovorima u Ženevi. To što su njegovi mudžahedini i subaše mjesecima u zarobljeništvu držali cijelo Sarajevo, što je muslimanska artiljerija sa Igmara tukla po srpskim civilnim ciljevima, nije uzbuđivalo međunarodne mirotvorce. Stvarno, zašto je svijet toliko zaokupljen Bjelašnicom i Igmanom?